Sofi, kako se vi osjećate? Euforično, divno. Ima li granice ova ekipa, veleži? Nikad, ne boje granica. E, hvala. Osvojio nakon duže vremena jedan trofej, kako se vi osjećate? Predivno. Znate, 24. tako, maja 81. godine bio sam na stadionu Marakana. 50.000 ljudi kad je Velež osvojio kup maršala Tita Jugoslavije, pazite. Večeras sam ponovo doživio u ovoj novoj našoj državi da Velež to osvoji, pa kuća ljepša. Hoćete li pustiti suzu večeras kad dođete kući? Već sam je pustio, da. Već sam je pustio, a pogotovo kad dođeo. E, evo još, ko je bio najbolji igrač Veleža večeras? Večeras slabi su bili. Slabi, sreća nas je slušala, a ovaj, hrabre i sreća mora da prati ovaj uvijek, razumijete? Nisam bio zadovoljan igrom i tako dalje, ali Brandao je na kraju odlučio, pa recimo neka on bude taj zaslužan. Hvala. Velež je osvojio kup Bosne i Hercegovine, kako se vi osjećate kao navijač? Osjećam se odlično, super. Jeste gledali utakmicu, jeste pretpostavljeno? Ko je najbolji bio večeras? Pa vidi se po rezultatu, vidimo ko je osvojio Velež. Mislim od igrača Veleža. Od igrača? Pa ne znam sad. Ko je? Zvonić ipak. Hoćeš li spavati večeras? Neću. Ne, neću. Hvala.